genotip 1 i odnosno genotip 4 ide se prvo samo 12 tjedana, onda se radi kontrola krvi da se vidi da li taj virus odgovara na lijek, odnosno ima li smisla nastavljati liječenje. Znači, još jednom ću ponoviti, za 48 tjedana liječenja negdje oko 10.000 eura, nešto su vam pale te cijene i farmaceutske kuće daju dosta, uvijek izlaze u susret. A za 24 tjedna vam je to negdje između 35 i 40 tisuća kuna. To sam govorila o cijeni pegiliranog interferona. Ribavirin, drugi lijek koji ide u terapiji, još uvijek se u Hrvatskoj za sve bolesnike koji uzimaju interferon, bilo pegilirani, bilo obični interferon, ribavirin je doniran od strane farmaceutskih kuća. Dakle, to ne plaća ni HZZO, ne plaća ni Hrvatska država, ne plaća ni pacijent, nego farmaceutske kuće koje proizvode interferon doniraju hrvatskim pacijentima. Da, također naprosto kad se govori o hepatitisu, naravno, nakon što se zaključi i kaže da je to ozbiljna virusna bolest, ono sljedeće što se kaže o hepatitisu, a mislim da se naslanja i na ove pozive i na cijelu ovu priču vezano za terapiju, a to je da ga je važno spriječiti i na vrijeme otkriti, jer zapravo proizvodi za sobom kao posljedicu ostavlja trajne invalide. Imamo li, Tatjana, poziv gledatelja? Dobra večer. Je li gledatelj na vezi? Nije, Tatjana. Jako je bitno zapravo. Jako je bitno. Jako je bitno, to čekanje nema smisla zapravo. Jako je bitno u stvari testiranje. I to je poruka koju šalje Europski parlament, odnosno Svjetska zdravstvena organizacija, prošlu godinu i ovu godinu. Naime, samo kratko da pojasnim, od 2004. jedan dan se obilježava kao Svjetski dan svjesnosti o hepatitisu. To je 1. listopad. I tada svake godine ide jedna poruka, nekakva kao tema. Prve godine je to bilo niste sami, imate kao you have company, druge godine je vrijeme nam istječe, znači požurimo se sa liječenjem. Prošle godine je bilo get tested, znači testirajte se, i ove godine je u stvari Europski parlament zaključio da je testiranje i testiranje nešto najvažnije, jer je činjenica da se bolest otkriva slučajno. To je poruka kome vezano za testiranje? Zdravstvu, državi, široj javnosti, to je poruka svima, testirajte se. Jer je činjenica da je to bolest koja se otkriva uglavnom slučajno. Da i dan danas hoda ne samo Splitom, Hrvatskom, Europom, nego i cijelim svijetom, da hodaju ljudi koji nose u sebi virus, nose ga možda desetljećima, a ne znaju da ga nose. Ma evo, Eugen, mogu li ja još nešto kazati? Kad smo već se dotakli Europskog parlamenta, sad smo imali u Barceloni nedavno isto tako jedan sastanak ove naše Europske asocijacije i tu se u stvari po prvi put susrelo sa predstavnicima oboljelih sa ostalih 5 kontinenata. Tako da smo tu sreli i predstavnike iz Australije, iz Južne Amerike, iz Sjeverne Amerike, iz Kine i napravljena je jedna super stvar. Napravljen je jedan upravni odbor na nivou svijeta, tako da će se sada od iduće naredne godine će se početi obilježavati globalni dan, neće biti svjetski dan svjesnosti o hepatitisu kao World Hepatitis Awareness Day, nego će samo biti World Hepatitis Day. Uh-huh. I tu nas Svjetska zdravstvena organizacija podržava. I to više neće biti 1. listopad, to će biti datum koji će odgovarati na svim kontinentima. Bitno je zapravo razmjena, čim se to i na ovom međunarodnom skupu o hepatitisu u Splitu u vašoj organizaciji također naglašeno, a to je zapravo na neki način da je bitna ta suradnja, odnosno da je bitno dobiti informaciju o iskustvima drugih. Drugih, točno. Jer nemamo još univerzalnu zapravo formu. Nijedna zemlja nema idealnu sliku. Uvijek smo ono mislili u Britaniji je to nešto puno bolje, u Švedskoj je to nešto. Svaka zemlja ima nešto u čemu je recimo možda bolja od drugih, i što je rekao naš gospodin Charles Gore isto baš iz Velike Britanije, on je rekao iz ovih skupova mi moramo izvući ono najbolje od svake države i uvijek nastojati da mi budemo na vrhu, dakle da budemo na vrhu, da se nikad ne zadovoljavamo nekakvom
drugom pozicijom. Da, da. Naravno, javnozdravstveni problemi su svugdje različiti, sustavi su svugdje drukčiji, ali cilj je uvijek isti, a to je pomoć ljudima na neki način i da se izliječe, ali i da se nose sa tom bolešću. Točno. Mislim, još jednom podvucimo što je poruka večerašnje emisije, a to je zapravo borba protiv tih stigme i predrasuda u javnosti. Koji stvarno ima. Znate, ja sam razgovarala sa... Sjećamo se i Latinica. I na ovom skupu je također bila majka bolesnog djeteta također, koja bilo, isto priča, jedno potrebno sjećamo svjedočen. Se iz Latinice također tu priču. Nemaju baš niti liječnici, pa ni Zavoda za javno zdravstvo, nemaju u stvari sliku o tome koliko je ta bolest stigmatizirana. Mislim, često se kaže o tome se sad puno priča, pa je zato sad to. Ma ja sam samo rekla, dajte sidite s nama malo na ovaj naš u savjetovalištu. Kad smo mi u savjetovalištu, pa da čujete što, čega se sve mi naslušamo i kakvih se priča. I uglavnom, u 90, preko 90% slučajeva ljudi traže anonimnost. Anonimnost je nešto što mi jamčimo i nema teorije da ćemo mi izaći u javnost s nečim ako neko nama ne da odobrenje za to. Čak i na ovom skupu zapravo su ljudi zapravo i na samom skupu donosili odluke u zavisnosti od atmosfere. Točno. To je osobna stvar svakog zapravo boljelog, kako će na neki način. Među nama... A mi smo zapravo, meni se čini da je društvo na potezu. Ne oboljeli, nego zapravo upravo, društvo. Upravo to. Tate, ne smo rekli sve. Ali ovome se uvijek ima prostora i uvijek se može govoriti. Ja još jednom na kraju želim naglasiti, jer je ova emisija pod potporom Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva, zapravo Tatjana, na kraju jedna rečenica, uloga nevladinog sektora. Vidim ovdje u vašim odlukama ovog skupa smatra se bitna. Ona je jako... Upravo se smatra bitna da, dakle, sve udruge koje su bile prisutne iz svih zemalja Europe da prenesu i da i dalje svi zajedno radimo na tome da naše vlade, naša ministarstva na neki način forsiramo da za izradu nacionalne strategije u svakoj zemlji, nacionalnog nekakvog programa, i onda će zajedno kao ELPA potičemo, odnosno uspostavili smo već super kontakt i super komunikaciju sa zastupnicima Europskog parlamenta, i od iduće godine se ide prema izradi pan-evropske strategije. Što mislim da je jako dobro, jer sve zemlje koje su članice će se reflektirati na sve zemlje. Da. Tatjana, hvala vam. Hepatusu želim i dalje puno uspjeha. Hvala na cijeloj ovoj suradnji. Hvala vama što ste nam dali. I zapravo ovom dokumentarnom filmu kojeg smo prikazali. Također, evo na kraju, poklon našeg sponzora. To je jedan zanimljiv nativni propolis tvrtke Hedera. Hedera tvrtka, evo, ima svoju poruku za kraj večerašnje cenzure. Nadam se da će se od sada i redovito s nama družiti. Znači, evo na kraju malo i EPP-a. Najjače zapravo prirodno sredstvo za jačanje imuniteta ispitano na Institutu Ruđer Bošković pod pokroviteljstvom Ministarstva znanosti. Zapravo dostupno u svim ljekarnama i svima vama, cijeni gledatelji. Evo naš mali poklon našeg sponzora. Hvala. Tatjan, još jednom hvala zapravo i na ovoj suradnji, i nadam se da ćemo zapravo u buduće surađivati. Također. Cijeni gledatelji, pratili ste još jednu cenzuru, evo i ovoga petka, i dalje ćemo se zapravo tijekom srpnja družiti. Budite s nama i sljedećeg petka, kada će u cenzuri biti Don Ivan Grubišić. Govorit ćemo o nekim aktualnim pitanjima, a također i o posljednjoj knjizi Don Ivana, Čovjek nadasve. Biće kao i uvijek sa Don Ivanom jako zanimljivo, prema tome budite i sljedećeg petka s nama. Lijep pozdrav i laku noć.